U ovom praktičnom primjeru pokazat ćemo vam kako se koristi brečac izbornika sjedala. Gum se nalazi na komandama za električno podešavanje sjedala. Ovisno o vozilu, funkcija poruka omogućuje postavljanje parametra sjedala vozača i suvozača. Na izborniku sjedalo odaberite podešavanje da biste aktivirali memorirani položaj sjedala. Funkcija modularnosti jednim dodirom One Touch Modularity u novom modelu S-Pass omogućuje zasebno preklapanje stražnih sjedala ili preklapanje svih stražnih sjedala putem sustava R-Link 2. Važno, stolići na stražnoj strani prednjih sjedala moraju se zaklopiti. Odaberite sjedala za preklapanje, pritisnite gumb, preklopi i potvrdite.